Čuli smo bili od ravnatelja Agencije za gospodarenje otpadom kako je studija i trasiranje urađeno u obuhvatu Centra za gospodarenje otpadom. To smo čuli puno puta i s ove govornice u izvješćima i svemu ostalome. Ja sam prije mjesec i pol dana bio na Lučinom Razdolju, bio sam točno na mjestu gdje je rađeno trasiranje, to je kota 371 u geodetskim kartama. Mogu vam reći da tu ne postoji nikakav ponor, vidio sam, snimio sam i objavit ću da možete vidjeti. Vidio sam druge ponore kako izgledaju koji piju vodu, ali ne morate me držati tu za riječ. Angažirao sam geodeta koji mi je preklopio obuhvat i preklopio tu kartu i odgovorno vam tvrdim da kota 371 nije u obuhvatu Centra za gospodarenje otpadom, nego je 310 metara od najbliže granice obuhvata. Tako da bi volio da prokomentirate sve ono što je gospodin Bačić govorio, koji je svugdje tvrdio da je trasiranje po kojem smo mi donosili odluke, ja sam bio protiv, ali smo mi donijeli odluku, napravljeno u obuhvatu, što je bila njegova zakonska obaveza nakon onog prvoga, znači javno nas je krivo izvijestio. Trasiranje, siguran sam da je uredno izvršeno, ali ako imate drugačiji stav, prigovorite. Što se samog trasiranja tiče, ne vjerujem da je netko rekao i tvrdio da je trasiranje izvršeno na mjestu na kojem nije izvršeno. Ako nije, pokažite to, pa će možda biti oko toga nekih posljedica.